Poštovani gledatelji, ja sam Ivana Živković i gledate vijesti Mreže TV. Uoči dana svih svetih, paljenjem svijeća i obilaskom groblja, odajemo počast onim najmilijima koji više nisu s nama. Tako su i državni vrh predvođen predsjednikom vlade Andrejem Plenkovićem, te vrh grada Zagreba na čelu s Milanom Bandićem, položili cvijeće i zapalili svijeće na zagrebačkom groblju Mirogoju. Povodom Dana svih svetih i dušnog dana, državna i gradska izaslanstva položila su vijence i zapalila svijeće na zagrebačkom groblju Mirogoj. Učinili su to pred središnjim križem u aleji poginulih hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata, na grobu prvog hrvatskog predsjednika Franje Tuđmana, pred središnjim križem na Mirogoju te na zajedničkoj grobnici na krematoriju. Na Mirogoju je položio vijence i zapalio svijeće i predsjednik vlade. Danas sam zajedno sa drugim kolegicama i kolegama u okviru državnog izaslanstva izrazio poštovanje prema prije svega svim poginulim hrvatskim braniteljima, svima onima koji su dali žrtvu za Hrvatsku, prvom hrvatskom predsjedniku, doktoru Franji Tuđmanu. Izrazili smo naše poštovanje i naša sjećanja i naravno učinili sve ono što državni vrh treba učiniti u ovakvim prigodama. U oči Dana svih svetih vijence položio i zagrebački gradonačelnik. Svake godine, već 16. put zaredom ovdje, kako ja to zovem, memorija hrvatske pomirbe, ovdje smo svi isti, prisjetimo se svoji najmiliji, oni koji imaju ovdje u počivalištu najmilije i najznamenitiji koji su zaslužili da nas živimo u slobodi, miru i demokraciji. I neka je pokoj vječni i neka ih Bog dragi čuva. U povodu blagdana svih svetih u gradu Zagrebu osiguran je besplatni tramvajski i autobusni prijevoz 31. listopada te na sam blagdan svih svetih 1. studenoga. Odlazak specijalizanata kao i nedostatak liječnika na pojedinim odjelima bile su neke od tema nedavnog radnog sastanka Sisačko-moslavačkog župana i ravnatelja Sisačke opće bolnice. Bolnici u ovom trenutku nedostaje desetak liječnika. Unatoč nedostatku liječnika, Sisačka bolnica sa trenutno zaposlenih 220 liječnika može funkcionirati dosta kvalitetno, bez narušavanja zdravstvene skrbi. Od dijagnostike do liječenja u bolnici ističe Sisačko-moslavački župan. Jedino pomalo imamo problem na radiologiji, dakle na rengenu, gdje nam fali određeni broj radiologa, ali evo i u tom smjeru pokušat ćemo riješiti određene probleme. Vjerujem da će i novi ministar riješiti problem specijalizanata koji evo pravilnikom koji je donesen prije nekoliko mjeseci, imaju mogućnost da sa vrlo malim iznosima, gotovo 50 ili 100 tisuća kuna, odu iz ove bolnice, a u njih je uloženo preko 500, 600, pa možda čak i više tisuća kuna. Ovaj manjak, ja moram reći, zdravstvenog osoblja pokušavamo riješiti na taj način što ćemo nekim našim specijalizantima ponuditi stanove koje imamo na raspolaganju, ili čak neke stanove koji nisu baš atraktivni, pokušat ćemo i prodati i onda u dogovoru sa županijom kupiti neke stanove na taj način da bi pokušali zadržati i nove doktore ili dobiti neke nove doktore. Najveće izdavanje bolnice, gotovo 70%, odnose se na oko 1000 zaposlenika. Oko 70% je medicinskog i 30% nemedicinskog osoblja i tu se mogu napraviti određene uštede, kao i uštede u korištenju lijekova, ističe župan. Vjerujem da ćemo kvalitetnijom, racionalnijom brigom o poslovanju bolnice ovu bolnicu pretvoriti u bolnicu koja će biti kvalitetna, koja će imati potrebni zdravstveni kadar i koja evo ni na koji način neće davati manje kvalitetne usluge u odnosu na neke kliničke bolničke centre. Izgradnjom novog središnjeg paviljona očekuju se kvalitetniji uvjeti za bolesnike, ali i za liječničko osoblje koje će imati mogućnost proširenja određenih djelatnosti. Europska unija financira objedinjeni hitni bolnički prijem koji je već prije tu bio i dnevnu bolnicu, tako da smo morali taj dio projekta prenamijeniti u dnevnu bolnicu i u dogovoru sa našim projektantima, naravno to su bile i značajna financijska sredstva za našu bolnicu, negdje oko 400 tisuća kuna koje smo mi morali uložiti izmjenu projekta. Dobili smo sve dozvole od ministarstva
tako da smo se uspjeli prijaviti za ovaj natječaj. Rezultati natječaja očekuju se krajem godine. U općini Veliki Grđevac ne kriju zadovoljstvo realizacijom ovogodišnjeg proračuna. Naime, s početnih 19,5 rebalansom je povećan na rekordnih 21 milijun kuna. U 2016. godinu općina Veliki Grđevac ušla je s 19,5 milijuna kuna teškim proračunom. Rekordna sredstva u povijesti općine prije nekoliko su dana, zahvaljujući dobrom poslovanju i određenim investicijama, rebalansom povećana na čak 21 milijun kuna. Dio tih sredstava zapravo i izvorni prihod općine, koji se kreće tu između 7 i 8 milijuna kuna, što je isto daleko više nego što je bilo prije nekih 10 godina, jer i gospodarstvo, bez obzira na situaciju koja je, moramo priznati da se ipak diže, a mi stvaramo uvjete tako da kod nas poslovna zona i drugi privrednici rade više, na taj način se osigurava više novaca u našem proračunu. Brojni se projekti planiraju za 2017. godinu i plan je kandidirati ih prema nacionalnim i europskim fondovima, dodaje Dautanac. To je kanalizacija sa pročistačem u Velikom Grđevcu, što opet daje jedan standard života u samom mjestu. To su izgradnje nekih cesta, zaobilaznica, odnosno jedna cesta do poslovne zone. Tu je jedan sportski objekat, tu je jedan projekat koji mislimo realizirati sa partnerima iz Mađarske. I dosta toga što je već negdje i pri završnoj fazi, znači izdavanje građevinskih dozvola, negdje je to još u idejnom rješenju. Uglavnom, plana imamo dosta velikih. Projekti se rade dobrim dijelom i zbog zaustavljanja iseljavanja lokalnog stanovništva, posebice mladih obitelji. To se može samo na jedan način, odnosno stvaranjem uvjeta za život, čemu Veliki Grđevac može biti primjer. Svake godine krajem listopada na lokaciji Trokut Novska kod tamošnjeg spomen obilježja održava se komemoracija za 337 poginulih branitelja na zapadnoslavonskom ratištu. Prije same komemoracije predstavnici Dugog Sela, Samobora, Svete Nedelje, Ivanić Grada, Vrbovca, Križavaca i Novske potpisali su povelju o trajnom prijateljstvu i suradnji u spomen na poginule branitelje s tih područja na Novljanskom ratištu. Svake godine na dan kad je operacijom Orkan 91 započelo oslobođenje zapadnoslavonskog područja, kod spomen obilježja Trokut kod Novske odaje se počast poginulim braniteljima. Za tu prigodu požeški biskup Antun Škvorčević služio je svetu misu. Potom je održana komemoracija tijekom koje su se prisutnima obratili brojni govornici. U onom najtežem trenutku, kada smo već počeli mi kao dragovoljci sa ovoga područja gubiti određena mjesta, došli su nam Tigrovi, došli su nam prijatelji, suborci iz cijele ove lijepe naše domovine. Zbog toga sam inicirao ovaj današnji dan da se napravi bratimljenje. Da ono što smo u krvi ovdje, gdje je preko 300 mladih života ostalo i položilo na oltar domovine svoje živote, ono najvrednije što su imali, mi smo došli i sačuvali to. Na današnji dan, prije 25 godina, otpočela je prva napadna operacija Hrvatske vojske Orkan 91, kojim je uvjetima opće grštevite obrane na ukupnom hrvatskom ratištu razbijen neprijatelj. Ovaj spomenik ovdje, 9 stečaka, pričati će priču o hrabrim bojovnicima koji su kao pred 450 godina Zrinski uz poklič za domovinu mrijeti tolika je čast, dali svoje živote za nas, za našu dragu lijepu domovinu, za generacije koje dolaze i neka im je vječna hvala i slava. Njihova nesebičnost i žrtva su naša obaveza i trajni zavjet za čuvanje svega onoga što su oni sanjali, a mi danas uživamo. Na vama, hrvatskim braniteljima, i na svima nama koji vas u tome slijedimo, važan je zadatak da ponovo obnovimo i iskoristimo to naše najsnažnije oružje za dobrobit lijepe naše i naših budućih pokoljenja. To su sloga, jedinstvo i zajedništvo. Okupili smo se danas da bismo se prisjetili teških i slavnih dana od prije 25 godina, kada su na ovim prostorima vođene neke od presudnih bitaka Domovinskog rata, ne samo vođene, nego i pobjeđene. Ministarstvo hrvatskih branitelja ima nove izazove.
nove zadaće i zajedno sa svima vama ispraviti niz nepravdi, doprinijeti očuvanju povijesne istine i zaustavljanju mogućih krivotvorenja povijesnih činjenica. Kako bi naši oci crkve rekli da je najveći grijeh zaborav. Jer kad nam se desi zaborav, onda sigurno nemamo ni poštovanje, ani zaslugu kome dati. Komemoracija je završena polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća kod spomen obilježja na Trokutu, što su činila brojna izaslanstva od državnih, regionalnih i lokalnih vlasti do udruga proisteklih iz Domovinskog rata te samih građana. Slijedi pregled kratkih vijesti. Ugovore o zajedničkom financiranju i izvanrednog održavanja cesta sa Županijskom upravom za ceste potpisali su i čelnici Hrvatske Kostajnice te općina Majur i Dvor. Ukupna vrijednost radova je 915.000 kuna. Na području Hrvatske Kostajnice bit će obnovljena lokalna cesta u Čukuru u duljini 800 metara, a vrijednost radova je oko 171.000 kuna. Na području općine Dvor sa 443.000 kuna obnovit će se prilazna cesta u duljini 500 metara, a na području općine Majur lokalna prometnica u Mračaju, obnova koja će koštati oko 301.000 kuna. Kutinsko vijeće odlučilo je tko će ove godine biti dobitnici najviših priznanja grada koja će biti dodijeljena na svečanoj sjednici Gradskog vijeća za Dan grada 10. studenog. Nagrada za životno djelo ove će godine pripasti profesoru Zdenku Lackoviću, dugogodišnjem djelatniku iz područja sporta koji je odgojio generacije uspješnih sportaša, osobito iz područja rukometa i stolnog tenisa. Godišnju nagradu grada Kutine ove će godine dobiti Đuro Jonaš za doprinos i promicanje vrijednosti Domovinskog rata, kao i aktivno sudjelovanje u obilježavanju 25. obljetnice osnivanja 56. Kutinske bojne. Druga godišnja nagrada grada pripašće Češkoj besedi Međurić za uspješno organiziranje ovogodišnjih dožinki, najveće manifestacije Češke nacionalne manjine u Hrvatskoj. Grubišno-poljski gradski vijećnici donijeli su odluku o dodjeli javnih priznanja za 2016. godinu. Plaketa 4. studeni 1991. godine bit će tako dodijeljena tamošnjoj udruzi osoba s invaliditetom Vladimiru Truhlažu za brigu i skrb o braniteljskoj populaciji te liječniku Ivanu Cikoji za dugogodišnji predani rad i doprinos tijekom Domovinskog rata. Osim plakete, dodijelit će se i nekoliko povelja grada, a treba napomenuti kako ove godine nije bilo prijedloga za nagradu za životno djelo i povelju počasnog građanina. Najdostupniji dio zdravstva su upravo ljekarne. Iako se one najčešće povezuju samo s izdavanjem lijekova, njihova je uloga daleko šira. Danas građani od ljekarnika mogu dobiti informacije o liječenju, samoskrbi, ali i prevenciji bolesti. U glavnom gradu mreža ljekarni stalno se širi, a kako najavljuju iz Gradske ljekarne Zagreb, uskoro bi trebala biti otvorena i prva drive-in ljekarna. Hrvatski dan ljekarni 10. put obilježen je i u Zagrebu. Dan je to na koji se javnost podsjeća na ulogu, ali i važnost ljekarni u zdravstvenom sustavu. Ljekarne danas građanima pružaju širu zdravstvenu, odnosno ljekarničku skrb. Ljekarne su najdostupniji dio zdravstva. U ljekarnama svaki pacijent, osim informacija o lijekovima i dobivanje terapije, može i dobiti određene informacije o kako prevenirati određene bolesti i kako podignuti kvalitetu svoga zdravlja. Ove godine tema obilježavanja Dana ljekarni bila je zdravlje očiju, a cilj je osvijestiti građane koliko je važno očuvati njihovo zdravlje, a u čemu im i ljekarnici mogu pomoći svojim savjetima. Obično odabiremo temu koja je od interesa za zdravstvenu javnost i za naše pacijente. Ove godine smo se fokusirali na bolesti oka. Primarno smo izabrali od te patologije ili možemo reći bolesti, izabrali smo simptome suhog oka i alergijski konjuktivitis kao jedan od čestih problema koji muče moderno stanovništvo, a tako i stanovništvo u Hrvatskoj. Podizanje kvalitete usluga primarni je cilj Gradske ljekarne Zagreb, koju danas čini 38 ljekarni raspoređenih po cijelom gradu, a glavni bi grad u kojem tradicija ljekarništva započinje u 14. stoljeću, kad je na Griču otvorena prva ljekarna imena Crnom orlu, uskoro trebao dobiti i prvu drive-in ljekarnu. U suradnji sa gradom Zagrebom otvorit ćemo
drive-in ljekarnu u Retkovcu, tako da će invalidi i majke s djecom iz automobila moći podignuti svoje lijekove. Konkurencija je nesmiljena, privatni sektor radi svoj posao, moramo i mi to učiniti. Posebnog interesa za grad Zagreb su ljekarne. Nije nam svejedno kako će to izgledati, nije nam svejedno ko to vodi. Nova ljekarna u Retkovcu otvorena bi trebala biti sredinom studenog. Povodom obilježavanja Dana svih svetih, blagdana prisjećanja i odavanja počasti svima onima koji nisu s nama, vodstvo grada Zagreba prisjetilo se i hrvatskih velikana. Paljenjem svijeća i polaganjem vijenaca odan je pijetet ocu hrvatske domovine te utemeljitelju Park šume Sljeme koji počivaju na gradskom groblju Šestine. Na sam dušni dan u povodu blagdana svih svetih već se tradicionalno pohode groblja te cvijećem i svijećama ukrašavaju grobovi onih najmilijih. Svake godine grad Zagreb te predstavnici udruge gradskih cvjećara izabiru groblje te na dostojan način prisjećaju se svih velikana koji su obilježili zagrebačku, ali i hrvatsku povijest. Vjerojatno ima puno istaknutih ličnosti na ovom groblju. Mi smo sad obišli znači grob oca domovine Ante Starčevića i također našeg istaknutog botaničara ili već koje su sve bile funkcije gospodina Leusta. Na gradskom groblju Šestine vijenci su položeni i kod spomen ploče svih žrtava Prvog svjetskog rata. Prilika je to i za prisjećanje svih poginulih u Domovinskom ratu te svih branitelja koji su nesebično dali živote za Hrvatsku. Meni je drago što sam tu na grobu oca domovine Ante Starčevića. Drago mi je da ću otići na Zid Boli, na Franje Tuđmana, ljudi koji su stvarali ovu domovinu napačenu i tim ljudima treba odati počast, kao i svim onima koji su dali živote za slobodu Republike Hrvatske. Neka im je vječni mir i treba ih se prisjetiti u svakom momentu, bez obzira na vrijeme, jer zasluga njihova je neizmjerna. Za ovu su prigodu cvijeće darovale udruga Ljubičica te Cvijeta Damovca. Najljepši ukras grobova i dalje su krizanteme te lončarice raznih vrsta. Okusiti i iskusiti ponudu raznih gradova pa i županija, Zagrepčani često imaju priliku. Dva puta godišnje tako mogu doživjeti što sve nudi turistička destinacija Daruvar Papuk. 30 izlagača iz ovoga kraja na sajmu na Cvjetnom trgu otkrilo je stanovnicima glavnoga grada bogatu ponudu svog kraja. Zagrebački Cvjetni trg bio je okupljalište izlagača iz Daruvara i njegove okolice. Na oko 30 štandova razni proizvođači izložili su niz proizvoda iz svog kraja, od vina, meda, slatkih suvenira do unikatnih rukotvorina. Svoje proizvode Zagrepčanima je ponudila i mala obiteljska sirana iz okolice Daruvara, koja već godinama u sklopu manifestacije nudi ukusne sireve. Nudimo svježu skutu ili rikotu, sir u tipu škripavca, on je starinski sir od kuhanog mlijeka, također zrele sireve 3 mjeseca. Kakve sireve najviše vole Zagrepčani? Čuli smo i da su ovaj škripavac iznenađeni, da evo i u Daruvaru su. Škripavac, za njega uvijek imamo dobar odaziv i uvijek nam se vraćaju isti ljudi. Isto kao i za skutu, nikad nam se niko nije žalio, ali dobro se prodaju zreli sireve. Sajmovi poput ovog u Zagrebu za male proizvođače od izrazite su važnosti. Tu stječu nova poznanstva te potencijalno nove kupce. Također, izvrsna je to prilika za izravnu komunikaciju s kupcima. Svoje pekmeze, džemove, zimnicu te dekupaž tehniku predstavili su i poljoprivrednici Sirača, malog mjesta pokraj Daruvara. Stječemo nova poznanstva, nove kupce koji se vraćaju uvijek na naš štand i zovu nas jer prepoznaju domaće proizvode. Raznovrsna ponuda iz raznih krajeva zemlje dobro dođe Zagrepčanima koji na ovaj način mogu probati i kupiti domaće proizvode. Lijepi sunčan dan za obilazak štandova s turističkom ponudom Daruvara i Papuka iskoristila je i Dragica. Znate šta sam se iznenadila? Vidjela sam škripavac, ne? Ja sam navikla da Ličani imaju škripavac. Ne, fenomen. I probala sam i mogu vam reći da ovoga lički nije ništa bolji, da je jako fini.
Jeste li zadovoljni ponudom, malo drugačijom, dakle ne samo zagrebačka i druga ponuda je došla u Zagreb? Jesam, jako sam zadovoljna. Ovo je drugi put u godini da je u Zagrebu predstavljena ponuda turističke destinacije Daruvar Papuk. Prvi put su izlagači izlagali u svibnju i tako već niz godina. Želim pozdraviti gradonačelnika Zagreba, gospodina Milana Bandića, i na njegovom gostoljubivošću što svake godine dva puta možemo promovirati grad Daruvar, njegovu turističku ponudu i vrhunske daruvarske domaće proizvode. Posebne ponude nude i stanovnicima glavnog grada organizacijom vlaka s povoljnim cijenama tijekom trajanja najvažnije turističke manifestacije Daruvara, Vinodar. Bilo je ovo sve u današnjim vijestima. Ostanite s nama jer slijedi još vremenska prognoza. Želim vam ugodan ostatak večeri.